Premda je u našem referendumskom pitanju jasno napisano da će Sabor odlučivati samo o onim mjerama koje se tiču prava i sloboda naših građana, što je i njegova zadaća, kada pogledate ostale zemlje u Europi, njima se cijelo vrijeme donosi opsežno COVID zakonodavstvo i jedna Švicarska koja je imala referendum o COVID potvrdama, prethodno je te potvrde potvrdila u parlamentu. Samo u Hrvatskoj čujete da se takve stvari u parlamentu ne bi trebale odlučivati. Svaki građanin Republike Hrvatske, kada vidi što se događa u Europi i kako se upravlja ovom pandemijom, trebao bi biti itekako zabrinut. Kada su se uvodile COVID potvrde, mogli smo čuti prethodno u rujnu da se o tome ne razmišlja. To je floskula kojom se koristi naša vlada kada planira uvesti neku mjeru, ali vas još ne želi obavijestiti o tome. Sada, kada im postavite pitanje o obveznom cijepljenju, oni će vam reći isto. O tome se još uvijek ne razmišlja. Ukoliko ne izađemo svi zajedno na referendum i ne pokažemo da nam je dosta ovakvog načina voluntarističkog odlučivanja preko noći, bez argumenata i rasprave jednog parapolitičkog tijela, Andrej Plenković će vam reći, građani Republike Hrvatske, imali ste priliku, a niste se izborili da sudjelujete u odlučivanju o pravima i slobodima u ovoj pandemiji. I to će mu biti potvrda da može do kraja provoditi svoju svojevolju. Tko zna što nas očekuje nakon Božića? Hoće li se širiti uporaba COVID potvrda, što ove zakonske izmjene omogućuju? Hoće li doći do obveznog cijepljenja, pa čak i djece? O svemu tome vi odlučujete na ovom referendumu. Ali odlučujete još nečemu. Sva nabava medicinske opreme u ovoj pandemiji za koju je potrošeno najviše novaca proglašena je tajnom i ide mimo zakona o javnoj nabavi. Pa postavite još jedno pitanje tko profitira unutar ove pandemije. Isto tako možemo vidjeti da su ne samo DORH, nego i sve ostale naše institucije, pa čak i one koje se brinu za naše javno zdravlje, ispolitizirane i štede nas informacija ovisno o političkom pritisku. Što se dogodilo s Halmedom? Imali smo slučaj u Sloveniji djevojke koja je preminula nakon jednog cjepiva, o čemu se ministar zdravstva potpuno neprimjereno izrazio i pomalo bešćutno time da jedna lasta ne čini proljeće. U Hrvatskoj u tom trenutku većina slučajeva nije dobila pravorijek. I tek nakon medijskog pritiska odlučuje se finalizirati jedan slučaj gdje smo mogli vidjeti da jedna osoba koja je preminula, nažalost, njezina smrt bila povezana s cjepivom. Ja ovdje ne dovodim u pitanje činjenicu da je netko možda i umro kao nuspojava korištenja cjepiva. To se događalo u svim zemljama svijeta i to je nešto što se može dogoditi iako je rizik vrlo mali. No ono što postavljam kao pitanje i što itekako sporim, kako je moguće da u Republici Hrvatskoj, u kojoj institucije koje se brinu za javno zdravlje trebaju djelovati neovisno i u interesu hrvatskih građana i pravodobno ih izvještavati o svemu, pa i o najgorim slučajevima, to čine tek nakon medijskog pritiska. Time možemo vidjeti da su doista sve institucije u Republici Hrvatskoj zarobljene. I zato ovaj referendum. Takav način upravljanja treba promijeniti. Mnogi tamo možda koji i žele pravovremeno dostavljati informacije hrvatskim građanima ne usude se zbog pritiska vlasti. Trebamo referendum da bismo i oslobodili i spasili znanost od političkih utjecaja. Ja ću samo za kraj još jednom pozvati sve hrvatske građane da izađu na ovaj referendum. Ovo je referendum u kojem vi konačno imate priliku reći svoj stav o odlučivanju u ovoj pandemiji. Ovo je referendum kojem imate priliku ukinuti protuepidemiološke, a diskriminirajuće COVID potvrde. Ovo je referendum kojim ćete se direktno pobrinuti
za vašu budućnost i pokazati da imate kičmu i da se više nikada nitko, niti sa vašim zdravljem, niti sa vašim pravima i slobodama, ne može politički, tajno i preko noći poigravati. Ovo je referendum koji će reći ne arbitrarnosti i Plenkovićevoj svojevolji. Hvala.